Normalno je da se osjećate umorno dok obavljate svoju svakodnevnu rutinu. Posao, razni zadaci, mnoge druge obaveze. Ako želite povratiti energiju, tada malo napravite pauzu, odmorite se i ponovo ste spremni da se uhvatite u koštac sa svojim zadacima. Ali, kada osjećaj umora postane hroničan, tada postaje zabrinjavajući. Ostanite sa mnom. Kada se često osjećate umorno, počinjete na drugačiji način razmišljati o stvarima, o svakodnevnim aktivnostima i obavezama. I osjećate se iscrpljeno bez obzira što niste ništa uradili da biste to izazvali. Počinjete gubiti interes i motivaciju za svakodnevne stvari, pa čak i za svoje hobije. Možete se početi osjećati umorno života, zbog čega možete početi gubiti interes za stvaranje ciljeva. Ukoliko do toga dođe, prije nego potražite stručnu pomoć psihologa i psihoterapeuta, probajte sljedeće tehnike kako biste savladali ovaj osjećaj umora i ponovno počeli uživati u životu. Možemo biti previše zauzeti, pokušavajući da se bavimo mnogim poslovima istovremeno, što može uzrokovati pad nivoa naše energije i češće se osjećamo umorno. Osim toga, postoji samo toliko toga što jedan može učiniti, posebno ako ne možemo dobiti pomoć od drugih da nam pomognu u našim zadacima. Stoga je od vitalnog značaja da znamo svoje ograničenja i naučimo da odredimo prioritete zadataka kako bismo se mogli fokusirati samo na ono što možemo učiniti i završiti stvar jednu po jednu. Pokušajte da ne radite više zadataka i završite jednu malu stvar prije nego pređete na drugu. Na ovaj način nećemo previše iscrpljivati svoje tijelo i um i održavati energiju za cijeli dan. Jedan period pauze i odmora nije dovoljan da povratimo energiju ako se duže vrijeme osjećamo pod stresom i umorom. Bolje je redovno uključivati periode odmora između dnevnih zadataka kako ne bismo doživjeli izgaranje. Ova praksa osigurava da zadržimo svoj zamah pri obavljanju posla i spriječimo da naše raspoloženje i energija duboko zarone zbog preopterećenja. Također, neophodan je dobar san svakog dana kako se ne bismo probudili umorni i pokvarili sebi dan. Kada se osjećamo preopterećeno, kada ne možemo odmah nešto učiniti da riješimo svoje probleme, jedna stvar koja nam može pomoći je da imamo malo duhovnosti i vjere u našim životima. Možda neće odmah riješiti naše probleme, ali može nam pomoći da razbistrimo umove usađujući ideju da iza svega što se događa u vašem životu može postojati neki značajniji razlog. Kao rezultat toga, možete se osjećati optimističnije i vjerovati da sve može funkcionirati uz pomoć Boga koji vas može voditi kroz vaše izazove. Ako stvari postanu preozbiljne i još ne možete smisliti način da ih riješite, pokušajte neko vrijeme ne razmišljati previše o njima i odmaknite se. Uzmite malo slobodnog vremena, učinite nešto da se odvojite od svega što vas opterećuje, poput vaših hobija ili bilo čega što vas zanima. Trenuci koje provedete daleko od stresora mogu vam pomoći da razbistrite um kako biste se mogli ponovno uhvatiti u koštac sa njima drugog dana i biti spremni. Kada provedete neke trenutke daleko od stvari koje vas opterećuju, možete imati vremena da razmislite o stvarima i možda nađete rješenje za svoje probleme. Jedan od razloga zbog kojih se možete osjećati hronično umorno je taj što se ne bavite dovoljno brigom o sebi i ne provodite dovoljno zdravih praksi i navika poput redovnog vježbanja i zdrave hrane. Bez dovoljno fizičke aktivnosti možete postati skloniji osjećaju umora i smanjenoj energiji za obavljanje stvari. Stoga je od vitalnog značaja da uvijek budete zdravi kako se ne biste brzo umorili i imali više motivacije da nešto učinite.
Mnoge stvari mogu crpiti našu energiju, uključujući stvari koje odišu negativnošću. Ako se stalno izlažemo njima, to može utjecati na način na koji naš um razmišlja i iskriviti našu percepciju života i svijeta oko nas. Stvari kao što su toksični komentari i objave na društvenim mrežama, toksični ljudi koji vas okružuju, vijesti koje čitate, mogu utjecati na vaš um i učiniti da se osjećate umornije. Stoga, ako se želimo osjećati energičnije i optimističnije, bolje je kloniti se takvih izvora negativnosti i više se fokusirati na stvari zbog kojih se možemo osjećati pozitivno.